Nekada davno u modernom svijetu živjela je kraljica, čije je srce nosilo duboku čežnju. Dane je provodila promatrajući svijet i tražeći odgovore u treperavom svjetlu svog mobitela, dok su je misli često lutale negdje daleko. Jednoga dana, dok se spremala i stavljala naušnicu, osjetila je blagu ubod igle. Kap krvi skliznula je niz njezin prst. Da mi imati kćerkicu bijelu kao snijeg, obraza rumenih kao ruža, a kose crne kao ugalj. Baš bih bila sretna. Nedugo zatim rodila je djevojčicu, čija je koža bila bijela poput svježeg snijega, a usne crvene poput zrelih trešanja. Nazvala ju je Snjeguljica. Iscrpljena, ali ispunjena srećom, legla je na krevet. Zatvorila je oči. I u tom tihom trenutku njezina priča završila je, a započela je priča njezine kćerke. Zla maćeha, sada u braku sa Snjeguljičinim ocem, postala je njezina maćeha. U dolini gdje sunce zlatom sije, živi žena što oholost krije. Riječi su joj oštre, pogled leden, želi da svatko bude njom zaveden. Potpuno je preuredila kraljičin prostor. Uz prozor je stavila novu fotelju, na kojoj je sjedila i listala društvene mreže. Imala je i digitalno ogledalo, koje bi je na njezin zahtjev obavještavalo kako napreduje njezina gledanost i je li i dalje ona najljepša i u centru pažnje na društvenim mrežama. Ogledalce moje, tko ima najviše lajkova u zemlji tvojoj? Draga kraljice, vaša gledanost je iz dana u dan sve veća i veća. I dalje sam najpopularnija i najljepša. Ali Snjeguljica je postala viralna. Snjeguljica? Ta mala? Nemoguće. Da, ona je danas objavila video kako se sama našminkati, kako urediti sliku. Na TikToku ima preko 1 milijun pregleda, a to vam je, moja kraljice, popularnije od Instagrama. Lažljivica, ako već misli varati ljude, onda neka radi to kako treba. Zla kraljica smišljala je kako se riješiti Snjeguljice. Zvala je lovca, tražeći njegovu pomoć u svojoj zloj misiji. Ništa ne radiš kako treba, idemo sad pokazati tko je glavni. Odvedi onu moju fake kćer u šumu i napravi da je popularnost padne. Prije toga uzmi njen mobitel i uslikaj njenu sramotnu sliku. Tako da ja to mogu objaviti. Neće više biti milijuni na njenom Instagramu, je li jasno? Kako vi kažete, kraljice? Lovac posluša kraljicu i namami Snjeguljicu u šumu. Ajde, Snjeguljice, idemo u šumu. Tamo ima predivnih mjesta gdje možeš uslikati lijepu fotografiju. Dobra ideja, lovče. Snjeguljica je krenula za lovcem, bez puno razmišljanja, vjerujući njegovim blagim riječima. Daj mi taj mobitel! Lovče, smiluj mi se, ostaću u šumi, daću ti svoj mobitel, samo mi daj da izbrišem par fotografija, ostavit ću jednu sramotnu, ali ću uredit manje nego ostale i odnesi joj tu kao dokaz. Nek ti bude jadno, dijete. Jednu po jednu, sve uređene filterima, polako je brisala. Bježi sad. I onako će te rastrgati divlje zvijeri. Snjeguljica je ustala s poda, otresajući travu s haljine,
Tada je ugledala divlje životinje koje su je promatrale iz sjene. Počela je trčati, ali životinje su je slijedile. Mirno, bez da joj naude. Iako su je pratile, ostale su na sigurnoj udaljenosti. Snjeguljica je stigla do kuće uz cestu, koju je neobjašnjivo privukla. Dok je prišla prozoru i nakrivila glavu da proviri unutra, osjetila je pogled divljih životinja. Srne, lisice i vukovi stajali su promatrajući je. Provirila je kroz prozor. Prizor unutra ju je zatekao. Prazna se još na internetu možeš pročitati. Stin se stvarno koliko droga ima. Ali nemo više razmišljati o para. Ali jedna još nije ostala. Svaka za svoj dan. Ne, samo se trebaš dobro nadrugirati. A to je droga. Pa da, pa drugi jednostavno. Ali samo je nećla pare. Ne da ništa. Ni ja cigaru. Ali vidi sve zapravila cigaru, pa čekaj da pobrojim pare. Pa ne može urati. Samo želim. Ma ništa, šta je. Samo moje parice. Moraš Reći. Šta kažete da natočimo po jednu prije nego što počnemo pričati? Ništa ne ide bolje uz razgovor od čašice dobre rakije. Rakija, a što ćete tu? Imam nešto bolje što će nas lansirati među oblake. Malo inspiracije. I svi ćemo biti kreativniji. Inspiracija. To ti je ništa bez dobrog dima. Jedna cigara i svijet je odmah lakše zapoljeti. Joj, svi ste vi smiješni. Sve te vaše navike koštaju. Trebali bi biti kao ja, štedit i ulagat. Moj novče, ne znaš ti sve adrenalin dok ne uložiš sve i čekaš da kuglica stane. Slušajte vi mene, sve vaše gluposti su zastarjele. Internet je ključ svega, društva, zabave, informacija. Ako nisi online, kao da ne postojiš. Patuljci, vi ste svi od reda dosadni. Gledajte se na mene. Život je prekratak za svađe. Ja sam uvijek sretan, uvijek sa damom. Ljepotice, da li ti sjela moj krila? Dečke, zašto se ne uslikamo i objavimo ovo? Čekaj, prije toga da zapalim cigaru. A ko će platiti račune za internet? Vi se tu zabavljate, niko ne misli na to. Ajme nauče, ma daj se opusti. Lako ćemo naći nekog sponzora, kao na primjer neku bogatu damu. Dečke, pogledajte što je Snjeguljica objavila. Slikala se u prirodi. Hashtag priroda liječi. Ma kraljice, pogledajte te oči, taj osmijeh. Ako joj dam srce na story, mislite li da će shvatiti da sam zainteresiran? Možda. Tko ste sad vi? Pa mi smo patuljci, a ti sad moja nova djevojka. Slobodno sjedi. Ljepotice, želiš li nešto popiti? Vidim da si uzrujana. Jel zapalit koju? Ma dečki, njoj treba nešto bolje, nešto jače. Ma ne treba meni ništa, pa pogledajte se. Tko si sad ti? Ja sam... Joj, da, ona mala s Instagrama i TikToka, Snjeguljica. Da, to sam ja. A što tako lijepa dama radi u našoj kući? Pa ostani s nama, bit će nam zabavno. Ma dobro, i onako nemam pametnijeg posla dok ne nađem način kako se riješiti kraljice. Ovisnosti svijetom haraju, kojima se ljudi klanjaju. Pogledajte sada njih i shvatite ovaj stih. U to vrijeme lovac kraljici donosi mobitel. Poštovana kraljica, izvolite Snjeguljičin mobitel. Dugo ti je trebala. Ogledalce moje, koji ima najviše lajkova u zemlji tvojoj. Draga moja, vi ste i dalje lijepi i popularni,
ali Snjeguljica je i dalje prva. Molim, zar se nisam riješila te male glupačice? Patuljci su danas objavili sliku sa Snjeguljicom, kako uživaju i zabavljaju se. Ne zadugo. Iz sjene, prerušena u staricu, zla kraljica promatrala je s hladnim sjajem u očima. Polako se uputila prema Snjeguljici, s osmijehom koji je skrivao zlobu. Ah, draga, ti si tako mlada i naivna. Ovaj svijet je tako okrut. Zato uzmi ovu jabuku, ona je magična. Ali ne zaboravi, sve u životu ima svoju cijenu. A što misliš, bako, da nije nešto previše savršeno u ovoj jabuci? A možda i previše jeftino s obzirom na sve što se danas događa u svijetu? Ponekad moraš vjerovati u stvari koje su predobre da bi bile istinite. Nije uvijek lako prepoznati pravu istinu, pogotovo kada je ona skrivena iza maske. Jedan zalogaj i znati ćeš što želiš. Nama netko fali. Kako to misliš? Ljudi, ja možda jesam pijana, ali Snjeguljica nema već neko vrijeme. Pa da idemo potražit? Idemo. Može. Pa ljudi, evo Snjeguljice. Ovo je gore nego kad tiket ne prođe. Trebamo pozvati pomoć. Da ću ja naći broj od princa pa ćemo ga nazvati. Molim? Gdje se stari? A, ti si surferu, reci. Snjeguljica je kod nas u kući i ne znamo je li živa ili mrtva. Molim te da hitno dođeš do nas. Molim? Evo stižem odmah. Ljudi, pa mislite li da će princ stvarno uspjeti spasiti Snjeguljicu? Pa ona je tako posebna. Ona nije kao ostale djevojke s kojima sam izlazio. Ne brini se, ženskarušu, princ zna znanje. Što će biti s nama ako Snjeguljica ode od nas kada se probudi? Draga je ona djevojka, ne želim da ode, nije takva kakvom se predstavlja. Djevojka je puno više. Bože, ako se ona probudi, ja više nikad neću kockat, ma ni online više neću. Riješit ćemo se svih naših ovisnosti, samo da se Snjeguljica probudi. Molim te, Snjeguljice, probudi se. Ajme, kako je preljepa. Izgleda još ljepše uživo nego li na internetu. Ne bi mogao živjeti više bez svoje Snjeguljice. Poštivat ću je i čuvati kao sve najviše i najbitnije na ovom svijetu. Ne mogu, ona je stvarno preljepa. Pokušat ću, pa barem da sam nešto probao.
Ko si sad ti, što se dogodilo? Zovu me princ. Da nije bilo ovih patuljaka ovdje, ne bi ni znao da si ovdje. Znaš, prevarila te je zla kraljica. Ona se prerušila, a ti, pošto si vjerovala ljudima sa interneta i svoje srce otvorila drugima koji nisu bili toliko dobri, ona ti je dala otrovnu jabuku koja te uspavala. Ali samo sam htjela da me svi vole, zato sam i uređivala slike i koristila filtere, jer nisam htjela da me svi vide onako kakva zapravo jesam. Snjeguljice, tvoja ljepota ne dolazi izvanka, nikakvi filteri, nikakva šminka. Najbitnija tvoja ljepota dolazi iz tvoga srca. Tko god da kažeš suprotno od toga, nije vrijedan ni tvoga vremena, ni tvoje pažnje. I zato ti hvala što si tu i hvala vama, dragi patuljci. Dečki, moram vam priznati da sam jako ponosna na vas. Kad sam prvi put došla ovdje, bili ste skupina kaotičnih patuljaka, a sad ste puno drugačiji. Kako se osjećate nakon što ste prebrodili sve svoje ovisnosti? Neću lagati, bilo je teško. Kada si me prvi put natjerala da izbrojim koliko trošim na alkohol, to mi je otvorilo oči. Sad pijem samo vodu i čaj, iskreno glava mi je puno bistrija. Kod mene je bilo najteže, ali imala se pravo. Sada samo šetam šumom, udišem svježi zrak i osjećam se puno bolje. Hvala ti, Snjeguljice. Snjeguljice, ti si me natjerala da se suočim s istinom. Kad sam izračunao sve izgubljene dane, noći i novac, shvatio sam koliko mi je život bio izvan kontrole. Ali sad sam bolje, klonim se kockanja. Snjeguljice, ti si pravo čudo. Od kad si mi dala ovaj dnevnik pušenja, ja još niti jednu cigaru nisam zapalio. Osjećam se puno bolje i ne gušim se više. Hvala ti. Snjeguljice, uz tvoju pomoć ne da sam samo naučio štedjeti, već znam i potrošiti novce na ono što je vrijedno i što mi je potrebno. Hvala ti. Kod mene si imala najteži posao, priznaću. Sada mobitel koristim samo za neke korisne stvari. I znate što? Puno je bolje pričati uživo nego pisati poruke. Snjeguljice, ti si mi jedina uspjela objasniti što znači prava ljubav. Uvijek sam jurio za nekim avanturama, ali ti si mi rekla, ljubav nije u broju osvojenih srca, nego u dubini veze. Od sada razmišljam potpuno drugačije. Promjena nije laka, ali vi ste dokaz da je moguća. Svatko od vas je napravio ogroman korak naprijed. A što ćemo sada, Snjeguljice? Sada živimo dalje. Živimo sretan život i pomažemo jedni drugima. Mogu ja započeti s jednim prijedlogom. Šetnja kroz šumu. Bez brige, bez stresa. Samo priroda. Ja se slažem, ali ako neko ponese bombone. Ali stanite, moramo paziti na troškove, ne smijemo puno trošiti na gluposti. Ne brinete, čak neće ni snimiti ovo, samo će uživati. I ja, ma Snjeguljice, ti si prava bajka. Imaš pravo, pa ovo je bolje od svakog zgoditka na ruletu. Kraljice, vaša moć nije u vašoj ljepoti, nego u strahu koji se... Vi nemate pravo! Vrijeme bi bilo da izađeš i da naučiš kako voljeti sebe, a ne poput iluzije koje stvaraš. Prava ljepota ne leži u savršenim slikama, na ekranu ili broju pregleda. Ona je u stvarnim trenucima, u hrabrosti, ljubavi i iskrenosti. Nemojmo zaboraviti što znači biti stvarno povezani, daleko od virtualnog svijeta. Slobodni su, svijet je novo, stavili stari krov, bez okova i bez tame, sada žive bolje dane. Ruka u ruci ljubav ih vodi, sloboda u njima se rodi. Ljubavna priča tu završava, došli smo do samoga kraja.